Hey then, what you hear of the Toad Wars? In the battle of the universe, you don't know what's next. You only know amphibians are made it complex. When you check out your scanner and the evil that it evokes, there's only one course of action. Let's cook us some toads. Bucky, Captain Bucky O'Hare. He goes where no ordinary rabbit would dare. If your righteous indignation is suffered a hit, and your photon accelerator is broken a bit, and you're losing your mind and you're having a fit, get the funky fresh rabbit who can take care of it. It's Bucky, Captain Bucky O'Hare. Ovo bi moralo upaliti. Nakon što isključimo ubrzivač, nestaće zaštitnog polja. Pripremimo se! Pozor! Na moj znak, pripremite se i počnite pucati! Tri! Sad! Dva! Jedan! Ubrzivač je isključen! Svi motori punom snagom naprijed! Sad! Žabci nas sustižu! Nadam se da taj dječak zna što radi. Pripremite se za nadsvjetlosni skok! Krakova mi, moji, ti odvratni glodavci, opet su nas prevarili i uspjeli pobjeći! Pretražite sve sektore! Ne, dovoljno si mi vremena potratio. Pozovi sve brodove. Ali naći ću ga. Tišina. Što može jedan njihov brod protiv združenih snaga žabljega kraljevstva? Moramo uništiti izvor ovoga problema. Centar koalicije sisavaca. Genus. Ali Genus ima najsmrtonosniji zaštitni sustav u cijelom svemiru. Može uništiti glavni brod. Da. Upravo zato moraš naći najlukavijeg i najsposobnijeg špijuna da ukrade njihove sigurnosno pristupne šifre. Imaš 48 sati. Nemoj me razočarati. Započinje pokačeva važna tajna poruka. Krokodil! Potreban si nam! Kao što vidiš, vrlo sam zaposlen. Ali ako bi mi se isplatilo... Moramo dobiti sigurnosno pristupne šifre zaštitnog sustava Genusa! No, to je vrlo teško. To ćete stajati 5000 simoleana. 5000 simoleana? Čista pjačka! Ucina! Da kako? To su mi specijalnosti. Pola unaprijed, ostatak kad ti uručim šifre. Dogovoreno je, braže jedan. Imaš 48 sati. Dio si divan. Sve si nas spasio. Ma, nije to ništa. Sumnjao sam u tebe, mali, ali zaslužio si da ti stisnem ruke. A kao dokaz moje dobre volje, evo oružja koje sam konfiscirao. Slušaj, to je samo vodeni. Bez brige, mali moj. Znam da je to neko opako nepoznato oružje, ali Čoro tebi vjeruje. Izgubili smo inženjera Bata, Betelgeuškog babuna. Jednog dana, kad sve ovo završi, ponovno ćemo ga naći. No do tada, hoćeš li ti biti novi mehaničar? Ja, doista. Jasno da hoću. Samo, ipak ću morati otići doma. Ovdje mi je super, ali ipak se moram vratiti roditeljima i ići u školu. Ali za sada možeš ostati i pomoći nam na ovom zadatku. Mogu, ali nešto me zanima. Jesu li žabci uvijek bili takvi? Dopustite da mu ja objasnim. Ovo je kratak pregled povijesti žabaca iz povijesnih arhiva Genusa. Nekoć su žabci bili bezopasna vrsta. Strastveno su kupovali loše izrađene naprave po visokim cijenama. Žablji su znanstvenici razvili svjetsku kompjutersku mrežu kojom je upravljao umjetni mozak zvan Svevit. On je morao rješavati probleme u prometu, nadzirati stanje na burzi i činiti sve ono što je žabcima bilo dosadno.
Ali jednoga su dana žabci shvatili da je Svevit preuzeo sve u svoje ruke. Postao je njihov gospodar, ne više sluga. Natjerao je žabce na vojnu agresiju i uništavao sve one koji su ga željeli zaustaviti. Sada je njihov planet postao jedna golema tvornica iz koje neprestano izlaze nebrojeni borbeni brodovi i oružje čija je jedina svrha da osiguraju dominaciju žabaca nad cijelim svemirom. Wow. Koliko brodova ti imaš, Baki? Samo ovaj. Da vidim, Bat je negdje imao borbeno rezervno odijelo. Evo ga. Odjeni ga, možda dolje uletimo u nevolje. Gdje dolje? Na Vorenu, mom planetu. Pokaži mu okane. Vidjet ćeš promidžbenu snimku Vorenovog turističkog ureda. Dođite na Voren, dom svih športova i igara poznatih u svemiru. Zaigrajte minigolf na našim terenima, najvećim u beta kvadrantu. Uživajte u savršenoj klimi, čistu zraku i prekrasnim krajolicima. Zabavite se na predivnim pješčanim plažama. Da, dođite na Voren. Ovdje je svaki dan praznik pun zabave za cijelu obitelj. Sad je pod žabljom okupacijom. Ne znam što ćemo naći, ali znam da neće biti lijepo. Gle ove oblake. Voren nikad nije izgledao tako. Užas! Smrdi. Atmosferski podaci upućuju na visok postotak metana. Raj su pretvorili u močvaru. To bi značilo promjenu klime cijelog planeta. To niko ne može učiniti. Žabci čini se mogu. Nema drugog objašnjenja. Ovamo! Pronašao sam nešto. Očito nekakav žablji komunikator. Disketa je još cijela. Možeš li joj čitati, Okane? Pokušat ću izvući podatke s diskete. 5% posljednjeg zapisa uništeno. Pokus pretvarača klime uspješno je dovršen. Vraćamo se na glavni brod. I napadamo Genus. Moramo upozoriti Genus. Idemo. Sve sam pripremio, Roko. Njuškalo kojim ćeš sigurno izvući podatke iz bilo kojeg računala, te prekidači za isključivanje. Riđi, svaka ti čast. O tebe nema boljega. Pusti laskanje, daj novac. Sram te bilo, Riđi. Misliš da Rokodil nema love, a? Riđi! Otvori, imam nalog da te uhitim. O, ne, Špiro, odoh. Oprosti, Riđi, ipak sam ja važniji. Prema ovlastima kojim je dalo Vijeće sigurnosti Koalicije ujedinjenih životinja, lišit ću te slobode. Hvala li je, šefe, neko nas je preduhitrio. Osjećam još nekakav miris. Ovdje preste, ma tko bio uspio me pobjeći? Nije važno, zadatak smo obavili. Javit ćemo vijeću i krenuti na novi zadatak. Moram se vratiti na zemlju. Propustit ću mnogo nastave. Znači moram naći novog mehaničara. Gdje je kaciga? Pa donijet ću je. Bolje da nikome ništa ne kažemo o Biliju, jer će znaš. Baki! Moraš me primiti na posao, Baki, moraš! Vlate! Za cijelo je čuo za Bata. Sredit ću ja te žabe koje su mi otele brata, skupo će mi to platiti! Ne moraš me moliti, dobro će mi doći svemirski marinac. Zgazit ću ih, šmrvit ću ih! Narezat im krakove na rezance!
Mamace! Slomit ću im sve koščice! Napravit ću žablji ragu! Mirno! Primljen si! Čuvaj stražu na brodu! Da, gospodine! Pate! Pate! Živ si! Živ si! Pusti me, babuča, pa ne mogu disati! Ovo nije babun! To radiš po dijelu moga brata, a? Mlate, spusti ga! Odmah! Bili je dobar prijatelj, popravio je fotonski uređivač, nemoj ga ozlijediti! Ah, kako ti kažeš, pokane! Oprosti, Vili. Nema frke. Vili, imamo sastanak s vijećem. Ti si šef dok se mi ne vratimo. Dobro, kapitane. Mlatovi će nam mišići dobro doći. A kad nađemo novog mehaničara, možemo krenuti u akciju. Mehaničar stiže, kapitane. Doista strašno. Žabci su usavršili uređaj za mijenjanje klime. Sljedeća meta žablje invazije je Gerus. Ne bi se usudili. Znaju kakav zaštitni sustav imamo, no ipak smo odlučili povećati svoju flotu. Evo... Brod neumorni. Razočaran sam. Ali bolje išta nego ništa. Vratimo se na brod. Oprostite, dolazite li zbog mjesta mehaničara? Dakle, ovdje se negdje primaju prijave za te. Izvolite unutra. Kapitale, nadam se da nisam zakasnio. Dopustite, ovo su moje preporuke. Roko, Dil, mehaničar za vojni pogon. Na usluzi. Ima odlične preporuke. Ne znam zašto, ali zbog njega mi se sva dlaka nakostriješila. To je zato što je gmaz. Nikad nisam čuo ništa dobro ni o jednom gmazu. Neki to govore i o gusarima. Nemoj ga primiti. Dobro, primljen si. Gospodine Špiro, uzet ćete neumornoga. Da, mladiću moj. Moja skupina se već ukrcala. Poznati miris. Već sam te negdje nanjušio, ali ne sjećam se gdje. Kažu da svi gmazovi jednako mirišu. Nikad ne zaboravljam miris. Vidimo se, kapetane Maki. Slažim se s Ninom i Patkom. Ne vjerujem tom tipu. Možda bih ipak trebao ostati. Ne brini se za nas, Vili. Idi kući. Moraš u školu. Zapovjedam ti. Dobro, Baki. Ali vratit ću se brzo. Čuvajte se. Bok, Vili. Ej, Vili! Ej, gdje ćeš? Hej, kamo tako žurno, genijalac? Vidio sam i žabe koje su opasnije od vas. Slušaj me dobro, Jura. Dođi u 3 sata u moju učionicu. Izazivam te na dvoboj mojim oružjem. Dosadio sam i ti i tvoji klipani. Dobro, dobro, ali ako ne dođeš, gotov si. Fotonski je ubrzivač tamo. Naravno, misliš da ne znam? Ovo je baš lijep brod. Doista sam zadivljen. Da, sve je u odličnom stanju, doista. Fotonski je ubrzivač tamo. Ma gle, ove kora od banana. Zar se tako vodi brod? Svijesto to počisti. Vidi, vidi ovo. Makni te gnusne gmazovske papke, ti ljigava gušterčino! Guraš tu oburnu ljuščetinu tamo gdje joj nije mjesto. Ovo pripada mom kompi. A?
Novac? Ja jesam gusar, ali ovo je Vilijev novac. Ali gusarsko je geslo, svaka lova je gusarova lova. Pa ako se ne vrati, dužnost mi je da mu ga pričuvam. Pa da. Što si ti smislio, glupa, ne? Rekli smo da ja biram oružje, a biram ovo. Želiš da te namlatim komadom papira? Zajedno ćemo napraviti praktičan rad za tehnički. Kompjuterizirani skateboard koji analizira svaki pokret. Brzinu i ravnotežu. Ne pada mi ni na kraj pameti. Pa ako se bojiš. Čuj, Jura, ovo je super kompjuter u skateboardu, jesi ga čuo? Joj, nek vam bude. Ali ako ne dobijem dvojku, gotov si, da znaš. Sudjelujte u igri i dobit ćete novi broj žabljeg tjednika s našom prekrasnom žabicom Vericom i mnogim drugim lijepim super modelima. U stu žabljem tjedniku piše sve o žestokim borbama koje se inače nazivaju športovima naših najuspješnijih momaka i naravno njihovih navijača koji... Kupi se, gledamo! Zaborg! Idući ću put razbiti vaše glave. Kakva je to vika? Zaborg! Da. Ja vodim invaziju na Genus. Ali, ovo je moj brod. Sada je moj. Imaš primjedaba? Ma kakvi ste, to je tvoj brod. Svevi ti više ne vjeruje. Ja moram osigurati uspjeh invazije. Gdje je tvoj špil sa šiframa? Uskoro stiže. Nadam se. Vlate, Čoro želi razgovarati s tobom i Okanom. Idemo! Taj ljigavi gmaz, znao sam da mu ne smijemo vjerovati! Računalo, daj mi sve sigurnosno pristupne šifre. Netko je s pomoću njuškala upao u naše računalo. Rokodil! Zašto vas nisam poslušao? Vlate, moramo provaliti vrata! Odmah, baki! I jurišam! Nema ga! Što li kani? Nema kamo pobjeći! Bježi u kreketuši! Idem s mjesta za njim! A kako bi bilo da ga malo napucam, stari, a? Pucaj! Nadam se da nemaju frke s onim gmazom. Doista nije izgledao kao mehaničar. Zdravo, dečki, recite što je novo? Svijesto mi! Žabni brod! Ne smije pobjeći s našim šiframa! Sruši ga! Pucaj odozdo! Pucaj! Haha, sad te imam bakio zeče! Vrata! Nina, jesi li dobro? Roko je sabotirao sve kontrole. Bespomoćni smo. Bože, što se događa? Billy, vratio si se. Samo nisi baš izabrao pravo vrijeme za posjet. Imam ga, patija ožeca! Zatvorite sve izlaze s mjesta! Another dimension, another time and space, a parallel universe.
is falling on its face. When out of the chaos, who else could it be but the animal adventurers from SPACE? Bucky! Captain Bucky O'Hare! Mutants and aliens and toads, beware! You're looking for adventure? Well, this is it! Which any dead I've